youtuberi, danas smo dovezli moj motor sa popravke. A vidite, ovdje smo zamijenili one plaske što smo trebali. To. Ovo smo zamijenili prigušivač. Ovaj. Sada kažem, uskoro ću stavljati nove gume, svoje podrčane. Samo da vam pokažem. Ne znam hoću li snimati klip ako budem opet mijenjao prigušivač, ali ne vjerujem. Evo, sačekaj. Vidite kako sam tu sve. Evo, čujte. To. Jučer sam ga išao obrat na pravonu. Vidite. Po